U Skradu je u srijedu 7.11. u svrhu jačanja poduzetništva i cjelogodišnjeg turizma u Gorskom kotaru održan jednodnevni edukacijski seminar na temu kako do bespovratnih sredstava iz Europske unije. Sve što ćemo čuti biti će izuzetno pozitivno i prenijećemo i nadam se da ćemo imati od toga velike koristi. Bili su navedeni pozitivni i praktični primjeri od strane uspješnih poduzetnika i agencija koji su na ovaj način povukli sredstva iz europskih fondova i time značajno unaprijedili svoje poslovanje. Već dugi niz godina radimo brendiranje, pozicioniranje hrvatskih proizvoda i menadžeriranje destinacija u inozemstvu u nekoliko država, s tim da su to visokopotencijalni resursi. Pošto je kontrola o utrošku dobivenih sredstava iz Europske unije iznimno velika i precizna, sa strane koordinatorice revizija EU fondova ukazano je na koje stvari je potrebno posebno pripaziti kako bi projekt bio prihvaćen, financiran i kako bi se uspješno priveo do samog kraja. Prije svega ću se osvrnuti na IPARD mjeru 302 koja se bavi financiranjem ruralnog turizma. Na seminaru su na temi o međugraničnoj suradnji sudjelovali i gosti iz Slovenije. Odaziv sudionika, iako su organizatori pokazali veliki trud kako bi dali sve važne informacije, nažalost nije bio zadovoljavajući. Ipak, posebno je naglašeno sa strane edukatora da nije bitan broj sudionika, već njihova osobna kvaliteta i poduzetnička sposobnost.